Da hladno i maglovito jesensko jutro može biti napeto i zanimljivo, uvjerili su se učenici grafičke škole koji su avanturu pronašli u vlastitom dvorištu. Bogati program 116. proslave školskog rođendana počeo je u sportskoj dvorani, koncertom Zvijezda i Zvijezdica. Kao kruna jednogodišnjeg truda, diplome za završeni ronilački tečaj primili su polaznici smjera medijskih tehničara, čije su vještine snimanja i fotografiranja od sada proširene i na podmorje. Gledali smo stijene, ribice, koje kakve čudnovate i bilo nam je divno. To je zapravo jedno lijepo iskustvo i osjećaj je baš koja da lebite, na primjer. Pravo iznenađenje učenike čekalo u školskom dvorištu, gdje su mogli odmjeriti snage i vještinu u paintballu, u sigurnim uvjetima i pod budnim okom instruktora. Mora biti igralište ograđeno sa mrežom i imaju masku na glavi koja će spriječiti ozljedu oka i sve puške moraju biti osigurane sa ovakvom navlakicom koja će spriječiti da neželjeno okine. Pobjednici turnira imali su rijetku prigodu ovdje na ravnopravnom terenu odmijeniti snage s profesorima. Profesori će definitivno objediti i u školi i oko škole. Mislim da možemo na iskustvo dobiti, to bih rekao. Imamo i Božju pomoć, profesor vjeronauka nas je sad ohrabrio. No prognoze učenika bile su suprotne. Nemaju šanse. Ekipa pada, ono, padaju totalno. Ali dobro, ne smijemo, pocijeniti ih ne smijemo. Gle, ovo je grafička škola, sad će se vidjeti ko je gazda u školi. Ko koga farba? U žustrom i napetom okršaju profesori su unatoč iskustvu i Božje pomoći ipak izvukli deblji kraj. Bolji su, jednostavno pobjedili su zato što su bolji. Teren je njihov, škola je škola. Ja mislim da su me moji pogodili. Gledaj što mi je napravio, iza, to se vidi da je iza mojega. Znači nisu oni, nego je to je neki izdajica u ekipi. Profesori su isto bili žestoki, no. Stvarno je bilo žestoko, ali pokazali smo. Igrali smo koliko smo mogli i potrudili se i dobili smo. Ovakav način provođenja dana škole je na neki način specifičan, ali ja se nadam da će postati tradicionalan oblik, jer osnovni je cilj da djeca zavole školu i da djeci škola postane cool. A da cijeli događaj bude cool, volonterski su se pobrinuli avanturisti Nemo Adrije. Cilj nam je bio prikazati djeci da se malo izludiraju na kvadovima, da vide taj paintball, da dožive taj paintball u sigurnim, kontroliranim uvjetima. A sigurna i dobro kontrolirana bila je i akrovožnja virtuoza kvadova, koji su u školsko dvorište na jedan dan pretvorili u off-road stazu. Slične vratolomije pri malo manjim brzinama isprobali su i učenici, ali i profesori. Kvadovi su super, evo, vozimo se već drugi put, tako da je super. Vožnja je predobra, ima dosta adrenalina i tako dalje. Lijepo, ponovio bi to opet. Super, prvi put vozim i stvarno zanimljivo. Odlično, sviđa mi se jako. Mislim da je najbitnije da su klinci malo, da smo se s klincima malo povezali, da jednostavno da smo se družili svi zajedno i mislim da je ovo bilo zaista prekrasno. Cilj je i bio mladima u informatičko-sjedilačkoj eri pokazati atraktivne sadržaje izvan kafića, dnevnih soba i učionica. Na dan škole to im je i uspjelo.